Znači, danas je vlada Županije Zapadno-Hercegovačke donijela odluku o proglašavanju stanja nesreće na području Županije Zapadno-Hercegovačke uzrokovane epidemijom koronavirusa. Ta odluka podrazumijeva da sva ministarstva, sva tijela uprave, sve službe koje su u čijoj nadležnosti zaštite i spašavanje ljudi od prirodnih i drugih nesreća stavljaju se na raspolaganje županijskom stožeru civilne zaštite. Također u odluci se kaže da ćemo iz proračuna pokriti sve troškove koje nastanu aktiviranjem i angažiranjem tih službi i njihovih resursa. Naš dosadašnji krizni stožer Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi nastavlja raditi, s tim da će taj stožer Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi imati jednu savjetodavnu ulogu, oni će pratiti epidemiološku situaciju i stožer civilne zaštite predlagati daljnje mjere. Predlažem da nešto više o epidemiološkoj situaciji u našoj županiji šire, kaže ministar Pejić, a gospodin Drago Martinović kao ravnatelj uprave civilne zaštite o samom angažiranju na poslovima zaštite i spašavanja ljudi nakon ove odluke vlade. Hvala. Evo, hvala predsjedniče. Srdačno pozdravljam. Hvala vam što ste odazvali na ovu preskonferenciju. Što se tiče epidemiološke situacije u našoj županiji, mi imamo trenutno, a znate da se ti brojevi stalno mijenjaju i sat po sat, znači 145 osoba koji su u samoizolaciji, dobili su rješenja što od federalnog inspektora pri ulasku preko granice, što od naših županijskih inspektora i općinskih sanitarnih inspektora. Na nivou županije smo testirali tri osobe na koronavirus. Sve tri osobe su negativne i za sad je situacija da mi na nivou županije nemamo pozitivnu osobu na koronavirus, što je u narednom periodu je za očekivati da ćemo vjerojatno imati i sigurno ćemo imati, samo je pitanje vremena s obzirom na situaciju koja se, evo, svi ste upoznati, desila u sveučilišnoj kliničkoj bolnici. Krizni stožer Ministarstva zdravstva i rada i socijalne skrbi je poduzeo određene mjere koje ste sve bili upoznati u prošlom periodu. Sad tu ulogu preuzimao kao savjetodavnu, s obzirom da se nesreća desila iz oblasti zdravstva, tako da će taj krizni stožer nastaviti svoju ulogu dalje, davat će sugestije, prijedloge, zahtjeve, pratit će epidemiološku situaciju na nivou županije u skladu sa u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo, te ćemo u narednom periodu imati pred sobom jedan vjerovatno malo veći problem nego što je sad to trenutno ovdje, ali mi smo spremni, razmišljamo o tome i da na nivou županije osiguramo jedan prostor u kojem bi testirao ljude koji su sumnjivi na koronavirus. Danas sam bio na kriznom stožeru sveučilišne kliničke bolnice, dogovorili smo suradnju u tom viru, tako što ćemo sanitarne inženjere s područja naše županije odabrati njih par, obučiti ih na uzimanje briseva za koronavirus, koji bi se onda proslijedili prema sveučilišnoj kliničkoj bolnici da bi angažirali i smanjili pritisak potencijalni koji bi u narednom periodu se trebao javiti prema sveučilišnoj kliničkoj bolnici. Ja bih s ovog mjesta sada ovdje apelirao na cjelokupnu javnost da naša suradnja nije samo sa svim ovim ustanovama koje je predsjednik kriznog stožera ovdje naveo, nego je to i suradnja sa građanima. Znači, onoliko koliko građani budu svjesni i odgovorni kako se budu ponašali, to će nama uvelike pomoći da se iziđemo dobro na kraj. Znači, kvalitetno da riješimo problem koronavirusa, te bi apelirao na građanstvo da bespotrebno ne izlaze iz svojih kuća i da ne izlažu se riziku, i obavijestio bih svi oni eventualno koji su bili u posljednje vrijeme u doticaju potencijalnom ili nemaju rješenje o samoizolaciji ili imaju neki vid
koji bi mogao omogućivati da se obrate Zavodu za javno zdravstvo na 24-satni broj telefona. Postoji broj telefona civilne zaštite, a svi domovi zdravlja imaju otvorene linije i svima će vam se dati zdravstvena informacija i uputit se, znači, što se tiče ovog zdravstvenog stanja, suspektnih na koronavirus, ali isto je tako moram naglasiti da pored koronavirusa život mora teći dalje, što znači da zdravstvenom sustavu i dalje ćemo imati oboljevanja od upala grla, upala ždrijela, grla, pluća, nekih drugih kardiovaskularnih oboljenja i apeliram pučanstvu da se telefonski u slučaju nekih blažih simptoma javlja, a u slučaju telefonski također da se nagovijesti eventualna potreba za dolaskom u dom zdravlja. U domovima zdravlja su punktovi organizirani tako da se napravi trijaža tih pacijenata pri ulasku u dom zdravlja, te bi zamolio za strpljenje i poštivanje svih uputa koje zdravstvene ustanove, u stvari domovi zdravlja, su u posljednjem periodu poduzeli u interesu zaštite od širenja, sprječavanja širenja epidemiološke zaraze koronavirusa. Evo, hvala vam. Dakle, nakon odluke o proglašenju nesreće na području naše županije, odmah je održana sjednica županijskog kriznog stožera, druga izvanredna sjednica, na kojoj smo donijeli cijeli niz zapovjedi o režimu življenja, rada, ugostiteljskih i drugih objekata, gdje smo također zapovjedili provedbu zapovjedi federalnog stožera civilne zaštite. O samim mjerama koje smo donijeli na našem županijskom stožeru, evo, nešto više će nam reći gospodin Martinović, ravnatelj uprave civilne zaštite županije za razne funkcije. Ja vas također sve skupa pozdravljam i mogu reći, znači, sa današnjom odlukom o proglašenju nesreće na našem području, naš stožer, županijski stožer civilne zaštite poduzima koordinaciju i rukovođenje svih akcija, odnosno svih radnji zaštite i spašavanja u ovom slučaju ljudi od nastale epidemije, odnosno pandemije. Stožer, županijski stožer civilne zaštite, kao što smo mogli čuti, znači sva ministarstva, sve uprave, sve upravne organizacije i sve javne institucije su stavljene u službu, znači, županijskog stožera civilne zaštite. I ovdje moram napomenuti također i naše službe za zaštitu i spašavanje koje smo osnovali pri gorskim službama spašavanja, zatim pri Crvenom križu i naravno naši dobrovoljni i profesionalni vatrogasci, znači sve one strukture civilne zaštite su stavljene u pripravnost i stavljene su tu na raspolaganju županijskom stožeru civilne zaštite. Kao što je predsjednik, odnosno zapovjednik stožera je rekao, mi smo danas na našoj drugoj izvanrednoj sjednici županijskog stožera civilne zaštite donijeli niz zapovjedi, ali se ne ponavljamo, vi ste to već vjerojatno u medijima vidjeli od sinoć i jutros, znači to su u velikoj većini zapovjedi koje su došle sa više razine, znači od federalne uprave civilne zaštite o načinu, načinu nekakvog i života koji se već osjećamo, evo kad smo jutros se probudili, puno tih javnih objekata je ili zatvoreno ili pred zatvaranje, znači to mi je drago iz razloga što su ljudi i prije nego što je zapovjed stupila na snagu shvatili svu ovu ozbiljnu situaciju. Ja ću iskoristiti ovu prigodu pa ću pozvati, vi ste mi u ovoj situaciji, mediji su, mislim da imaju jednu od ključnih uloga, naravno, sa našim građanima koje stalno pozivamo na odgovornost i na da se održavaju naših preporuka i uputa i naravno vas medije koje ćete prenijeti onako kako i treba informaciju na pravom mjestu. Što se tiče županijskog stožera civilne zaštite i naše komunikacije s javnošću, naših informacija,
većina vas imate brojeve telefona, ne samo moje i svih nas, ali bi vas molio, evo imamo službenu stranicu Uprave civilne zaštite na kojoj mislim da ovih trenutaka ili će sigurno tijekom dana biti na samoj naslovnici, znači sve aktualnosti i sve ono što se radi i čini u ovoj situaciji, znači u našoj županiji, tako da će tu sve informacije biti i naravno sa našim brojima telefona mi smo tu uvijek na raspolaganju, jer stalo nam je da prava istinita informacija dođe do građana, da ne bude nepotrebne panike koja se stvara.